mreži prvog. Tema pod povećalom. Što je obilježilo prvih 100 dana mandata predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović? Koje je najvažnije odluke donijela i kako ih ocjenjuje javnost? Je li ispunila obećanja iz izborne kampanje? Koliko je početak mandata obilježio odnos predsjednice države i premijera? Pun nesuglasica i tenzija. Odgovore tražimo u mreži prvog. Ja sam Irena Grahovac, a moji su gosti u studiju. Kolumnist Večernjeg lista Dražen Čurić. Dobro jutro. Dobro jutro. I s nama je gospođa Marina Čulić-Fišer, izvršna partnerica u agenciji Dijalog komunikacije. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Evo, kolega Čurić, 100 dana mandata, 100 dana predsjedničkog mandata Kolinde Grabar-Kitarović, kako ih procjenjujete i možemo li odmah reći za početak, je li ona imala zapravo tih prvih 100 dana, one uobičajene, kako se to zna reći, poštede, da nije izložena kritici medija, javnosti, jel treba je ipak neko vrijeme? Kako se inače daje novim predsjednicima države, vlade, da se uhode, da se upoznaju sa svojom funkcijom? Ili je bila odmah od prvog dana zapravo pod velikim pritiskom? Pa ja ne bih rekao da je bila pod nekim posebnim pritiskom medija. Mislim da su mediji prema predsjednici bili korektni. Naravno, kad je netko na tako visokoj funkciji, on ne može očekivati da je lišen bilo kakve kritike, ali mislim da predsjednica može biti jako zadovoljna sa odnosom medija prema njoj u prvih 100 dana. Imala je dakle 100 dana vremena da se upozna sa svojom novom funkcijom, da vidi kako će zapravo realizirati obećanja iz kampanje. Imala je vremena, ona je napravila neke dobre stvari, nekim stvarima koje je obećavala nije ispunila. U globalu bih ocijenio kao vrlo pozitivnih 100 dana. Po meni najbitnija stvar koju je napravila je vezana je uz međunarodnu vanjsku politiku, što je na neki način bilo očekivano. Mislim da je jako bitno da je relaksirala odnose sa Europskom unijom i Njemačkom kao najvažnijom državom u Europskoj uniji. Na domaćem planu mislim da je jako bitno da je uklonila tu bistu Josipa Broza Tita. To je jako bitno zbog te simbolične razine, jer na neki način mi sa tim potezom završavamo to razdoblje tranzicije koje je trajalo više od 20 godina. Bez obzira na sve kritike kojima je nakon toga bila izložena. Mislim da je ona očekivala te kritike, ona je na ovaj način željela ispuniti obećanja prije svega biračkom tijelu koje je za nju glasalo na ovim izborima, a mislim da nije se toliko zamjerila tom drugom dijelu biračkog tijela koje na neki način ima nešto sentimentalniji odnos prema Titu. Gospođo Fišer, kako evo sa komunikacijskog stanovišta i zapravo kako struka odnosi s javnošću, gledaju na prvi 100 dana mandata predsjednice države, koliko je taj komunikacijski aspekt, posebice ove političke komunikacije, bio zadovoljavajući, bio pozitivan prema javnosti? Pa ja mislim da predsjednica djeluje vrlo dobro u javnosti. Ona odaje dojam srdačne, otvorene osobe, dobro se snalazi u komunikaciji, puno je naučila u kampanji i mislim da je jedna od najpopularnijih političarki, što znači sve govori o tome da u stvari ima dobar rezultat u tih prvih 100 dana. Ja bih međutim rekla da treba gledati na komunikaciju kao na nekakav miks više elemenata. Ona je i verbalna, ona je i neverbalna, ali ona su i djela koje radite. I tu mi se čini da nedostaje možda nekad konzistentnosti u nastupima predsjednice. Evo kad je kolega već spomenuo uklanjanje biste Josipa Broza, meni se recimo kod toga neke stvari čine da su možda mogli drugačije biti. Dakle, prvo ne mislim da je to bio prioritet. Sami ste rekli da neka obećanja nisu ispunjena, koja bih rekla da jesu prioritet. Trebala bi biti za predsjednicu. Drugo, način na koji je to napravljeno mi se čini da je ipak izazvao dosta negativnih reakcija nekakvih oponenata, a način vrlo često znači upravo razliku između uspješne i neuspješne komunikacije. Dakle, u cijelom nizu njezinih poteza ja bih rekla da se ne ispoljava ono što je zagovarala kao glavnu misao u kampanji, a to je zajedništvo, nekakvo zajednički napredak i sjedinjavanje našeg društva bez tih političkih podjela
htjela za dobrobit i za napredak. Čini mi se da neki od tih njezinih poteza su izazvali upravo suprotni efekt i da u tom dijelu fali taj neka autentičnost koju bi kao predsjednica trebala imati. Evo, dosta zapravo analitičari koji sad procjenjuju ovih 100 dana mandata, ovo što je gospođa Fischer rekla, da zajedništvo koje je predsjednica stavljala u prvi plan u svojoj kampanji, da je na kraju ipak nije uspjela u tome i da sada dosta tih podjela ima, pogotovo ovih ideoloških. A dobro, ili je to u izbornoj godini očekivano, bez obzira na predsjednicu? Da se razumijemo, te ideološke podjele nisu od jučer, njih nije inicirala predsjednica i ako ćemo biti otvoreni, onda ih ni ona ne potencira. Mislim da te ideološke borbe prije svega potenciraju HDZ i SDP. Na drugoj strani, teško je zadržati nekakav apsolutni mir, apsolutnu koheziju, apsolutnu harmoniju kada se nalazite u državi koja je u teškoj situaciji i kad trebate donositi nekakve odluke. Naravno da odluka o uklanjanju Tita, koji je 45 godina bio neprikosnoveni vladar u Hrvatskoj, ovih 25 godina tranzicije prema njemu smo se odnosili ovako i onako, naravno da takva odluka izaziva i nekakve reakcije. Ali mislim da je na predsjednici da donese neke odluke koje će biti teške i koje neće biti prihvaćene baš kod svih. Mislim, nekakva globalna ocjena je da je ipak ta odluka velika većina građana da ju prihvaća. Kome zapravo bi taj apsolutni mir odgovarao? SDP-u koji je imao takvu suradnju sa prijašnjim predsjednikom Josipovićem, pa je zapravo bilo bez tih netrpeljivosti, nesuglasica, tenzija. Pa ja mislim da mir nije ono da se svi slažemo oko istoga i svi govorimo isto. Što bi neki političari sigurno voljeli da je tako, možda i svi. Mir je jedno demokratsko, slobodno razmišljanje o idejama i pronalaženje nekakvog konsensusa oko važnih stvari. To je za mene balans. A mislim da je do sada u ovih 100 dana bilo previše poteza predsjednice koji su išli u suprotnom smjeru, odnosno koji su izazvali daljnje raslojavanje i daljnji nemir u društvu, što, kažem, nije ideja na kojoj je ona dobila izbore. Što bi to još po vašem mišljenju bilo osim uklanjanja ove biste? Pa imali smo pojavljivanje na nekim javnim manifestacijama, imali smo vojnu paradu, evo recimo to je par nekih stvari. Imali smo pismo, poziv premijeru Milanoviću da da ostavku. Mislim da su neki potezi čak bili pomalo ishitreni, da je reagirala preemotivno i opet se vraćamo na onaj način. Dakle, tu jednu otvorenost koja s jedne strane njezina velika komunikacijska prednost i zato dobiva dobar prolaz u široj javnosti, ali s druge strane mi se čini da bi malo više analitike, nekad malo više takta možda bilo primjereno. Koliko je taj početak mandata opteretio zapravo odnos s premijerom? Poprilično očito. Pa poprilično zbog toga jer je i premijer Milanović na neki način na nož dočekao izbor nove predsjednice, sjetimo se njegovih reakcija u izbornoj noći, a na drugoj strani predsjednica je bila opterećena velikim obećanjima, pogotovo kada je riječ o sazivanju sjednice vlade, tako da je ona morala pokazati nešto od toga. Tako da može se reći da je prvih 100 dana, pogotovo u prvom dijelu prvih 100 dana, taj sukob između predsjednice i premijera obilježio njezin mandat. Nije imenovala savjetnika za gospodarstvo još predsjednica države? Pa da, ja sam sad govorio o nekim dobrim stvarima koje je napravila. Mislim da je to što nije imenovala savjetnika za gospodarstvo po meni najveći nedostatak prvih 100 dana njezinog mandata, tim više što je tema gospodarstva bila prioritet ne samo u ovim predsjedničkim izborima, nego uopće u Hrvatskoj državi, tako da mislim da nema opravdanja da predsjednica prvih 100 dana nije imenovala jednu takvog važnog savjetnika. I drugi nedostatak, mislim da taj njezin savjetnički tim još nema onu jednu bitnu koheziju, nema jasnu strategiju, pa čak i kada je riječ o komunikaciji, nekako mi se čini da predsjednice jedno vrijeme ima u medijima, ima u javnosti, pa onda kao da je na nekom kratkom godišnjem odmoru, dakle nema jasne koncepcije i jednog kontinuiranog nastupa u medijima, što je recimo jako dobro radio bivši predsjednik Ivo Josipović, koji je našao taj način da svaki dan, možda nekad malo i previše, ali ipak da bude prisutan u medijima i u javnosti. Gospođo Fischer, slažete li se s ovim da predsjednica možda nije dovoljno u medijima?
zastupljena. Je li to možda njezinom odlukom zbog početka mandata dok još se ne, da tako kažemo, uhoda, ili njezini savjetnici još nisu zapravo pronašli pravu formulu? Kada bude zastupljena, koliko, u kojoj mjeri, oko kojih tema? Pa ja bih isto rekla, odnosno složila bih se s kolegom da se radi o nedostatku konzistentnosti. To je ono što sam i prije govorila u smislu ideja i zastupanja onoga što je bilo prije nego što je stupila na dužnost, pa u prvom dijelu mandata i sad u drugom, doduše vrlo kratkom uvodnom. To nestajanje iz javnosti, pa onda jako intenzivno pojavljivanje. Dakle, nije da nje sveukupno nema dovoljno, nje ima, ali to ide u nekim sinusoidama. Nekad je ima jako puno, jako je glasna i jako zahtijeva nekakve odgovore i tako dalje, a onda nekad kao da nestane pomalo iz javnosti. Tako da, ta konzistentnost u komunikaciji bi trebala se desiti. Mislim da joj trebamo dati malo vremena u stvari da to sjedne na svoje. Evo, za slušatelje isto broj 616-7001 da nam se jave u emisiju sa svojim pitanjima i komentarima. Osim, dakle, što nije imenovala savjetnika za gospodarstvo, što je bila na vrhu, dakle, tema u predizbornoj kampanji i predsjednica se zauzimala puno zapravo za te gospodarske teme, nismo na kraju ipak dočekali ni sjednicu vlade. Je li ona od toga na kraju odustala zbog tog velikog otpora iz Banskih dvora da se ta sjednica održi? Ne bih rekao da je odustala, ali očito još nije našla pravi model kako da na neki način prisili, ako tako mogu reći, premijera Milanovića da to organizira. Mislim da je predsjednica u ovih prvih 100 dana možda nije našla ni pravi način kako treba kritizirati vladu premijera Milanovića, a opet da ne pretjera previše i da je se ne doživljava u medijima kao eksponenta HDZ-a, dakle kao predsjednicu koja kritizira sadašnju vladu u korist HDZ-a, i složio bih se sa kolegicom da je taj zahtjev za ostavkom premijera bio ishitren, pretjeran, i mislim da predsjednica nije na predsjednici da traži ostavku premijera, za to postoji netko drugi u ovoj državi. To je bio, dakle, to bi bio šef oporbe, da. Loš potez, zapravo. Da, ja bih rekao svakako loš potez. Dakle, jer je tu pokazala da je na neki način izgubila živce i reagirala je preemotivno i prebrzo. Mislim da je ipak tu trebala malo sačekati. Sjednicu vlade ipak nismo dočekali. Evo, dosta je slušatelja već na vezi da dugo ne čekaju. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Evo, slušam ovu medijsku mantru na račun gospođe Kolinde. Pa jasno je svima da Kolinda nije tražila ostavku od gospodina Milanovića, nego je samo izjavila da je jedino rješenje da da ostavku. A vi meni kao mediji, veliki stručnjaci, sad odgovorite da li je zaista bila u pravu ili nije bila u pravu. Jer ova država dok je Milanović na vlasti, Maras, Stazić, Jelušić, kompanjon njihov Čačić, Linić koji je pokrao cijelu državu. Dobro, evo, gospodine čuli smo vaše pitanje. Ne, molim vas samo, nemojte upotrebljavati takve izraze u eteru. Moramo ipak biti argumentirani, ne smijemo vrijeđati druge, pogotovo ne javne osobe koje nisu s nama u studiju, ali i sve ostale dakako. Idemo dalje, imamo još dosta slušatelja na vezi. Halo, dobro jutro. Halo, slušamo vas. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, ja bi predložio da gospođa predsjednica nađe dobrog stručnjaka za recimo promjenu dikcije i promjenu ophođenja, jer ona dosta široko maše rukama i dosta je infantilna u tim svojim izjavama, na taj način oduzima na težini funkcija koju obavlja. Dobro, to je vaš dojam, takav, evo, dobro, komentirat ćemo da li je to baš tako sa gospođom Fischer što se tiče tog komunikacijskog aspekta. Idemo još dalje do nekog slušatelja. Halo, dobro jutro. Halo. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Oprostite, sam samo kratko. Ja mislim da osnovni problem naše predsjednice je sljedeći, a to je
A čini mi se da iz njenih svih nastupa ona kao da želi, ona jednostavno nastupa kao da je premijer. I to je njen osnovni problem. Ona, ja mislim da je najveći njen problem što stalno misli kako bi bilo lijepo da sam ja premijer. I to je najveći problem. Ona se mora držati svojih ustavnih okvira i to je cijela priča. Dobro, hvala. Evo još jednog slušatelja ili slušateljicu. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Evo, izvolite, slušamo vas. Čujemo vas, izvolite. Halo? Da, čujemo vas, izvolite. Kad se govori o predsjednici njezinih prvih 100 dana, onda prvo morate napraviti nekakvu usporedbu sa prethodnicima i drugo, koga imate nasuprot sebe. Premijera koji u 100 dana nije našao shodno ženi pružiti ruku, predsjednici pružiti ruku, reći čestitam, koji se ponaša tako kako se ponaša prema svojima iz stranke. A kako se počeo ponašati prema predsjednici, mi ili oni i tako dalje. I sad vi očekujete da će ona biti, šta će biti ona? Barbika. Ona je odmah rekla da ona neće biti barbika. Hvala lijepa. Dobro. Evo, sad ćemo malo stati sa slušateljima da prokomentiramo ovo. Kolega Čurić, jedan slušatelj je rekao da osnovni problem predsjednice da ona smatra da je ona zapravo premijer. I da se mora držati svojih ustavnih ovlasti. Mislim, figurativno rečeno, ona smatra da je premijer. Ne bih rekao da ona sad uzurpira neke ustavne ovlasti i da ona zapravo silno želi biti premijerka, ali ono što mi se čini i što je ona zapravo i rekla, da ona ne želi biti fikus. Dakle, predsjednik države ne mora biti premijer, ali ne treba biti ni fikus i ima dovoljno načina da utječe na društveni i politički život sa te funkcije. Ima i medijski pristup, a ima i nekakve mehanizme vlasti, tako da mislim da nije loše za Hrvatsku da je predsjednik države aktivan i da želi se uključiti u rješavanje ovih teških problema. Gospođo Fischer, pitanje jedno o komunikaciji. O stilu. Dobro, to su uvijek zapravo osobni dojmovi. Nekome se može sviđati način na koji ona nastupa ili bilo koji drugi političar, nekome ne. Pa dobro, ali ja pokušavam biti objektivna. Mislim da što se dikcije tiče je predsjednica vrlo dobra u tom izričaju. Ja tu ne bih ništa posebno mijenjala. U ovoj neverbalnoj komunikaciji ta njezina gestikulacija s rukama, da, nekad se čini da je to naučeno nešto i jednostavno ne ide prirodno uz njezin taj inače spontani govor i široki osmijeh kojim ona u stvari osvaja srca na neki način. Tu ima neke disproporcije i mislim da bi na tom dijelu neverbalne komunikacije malo trebalo poraditi. Evo, slušatelji još uvijek zapravo zamjeraju premijeru što je nije čestitao. Prošla su 3 mjeseca, 100 dana i još uvijek je zapravo to ostao kao jedna loša odluka za predsjednika vlade. Da je to velika sramota premijera Milanovića i inače tih naših političkih elita, dakle koji se mogu slagati ili ne slagati, koji mogu biti protivnici, politički protivnici, ali mislim da jedna normalna komunikacija pa i čestitati pobjedniku kada se to dogodi, da to nije nikakva sramota i da je to premijer svakako trebao napraviti i sada, dakle, nakon što nije to napravio, onda sva ova njegova opravdanja, ta želja za suradnjom ne djeluju uvjerljivo i s pravom se može zaključiti da on zapravo ne želi jednu normalnu komunikaciju, očito smatra da mu zaoštravanje odnosa koristi u ovoj predizbornoj godini. Spomenuli smo dakle vanjsko-političke poteze, njih većina analitičara pozitivno ocjenjuje, to su odlasci u Sarajevo, Berlin, Brisel. Na domaćem planu odlasci u Jasenovac i Bleiburg? Pa ja imam tu jasan stav. Dakle, ako je predsjednica procijenila da treba otići u Jasenovac i da treba otići u Bleiburg, i mislim na ovaj način kako je otišla. Reći ću sada. Dakle, ako je procijenila da treba, a procijenila je da treba, onda je onda je po mom sudu trebala na sam dan komemoracije biti i u Jasenovcu i u Bleiburgu. Znači, ne na ovakav način. Dakle, meni se čini da predsjednik države, ovo se može doživjeti kao nekako skrivanje, kao odlazak bez medija, bez javnosti. Mislim da predsjednik države, ako je već procijenio da treba doći na neko mjesto, treba doći kada je glavna proslava, odnosno komemoracija.
Gospođo Fischer, kako biste još ocijenili zapravo njezin savjetnički tim, to smo malo dotaknuli, je li taj savjetnički tim uopće uspio u ovih 100 dana doći do nekog izražaja? Osim ovog najnovijeg savjetnika Vladimira Šeksa za pravna i ustavna pitanja, koji je dakako dokazani političar, ali ovo su sve drugi mlađi ljudi, nisu toliko poznati javnosti, a njezini savjetnici su važni, na važnim mjestima, obavljaju važne zadaće. Da, pa ja mislim da činjenica da su to mladi ljudi nije loša, to je pitanje njihovih kompetencija i nekog njihovog iskustva. Neke pozicije jesu možda malo neobične, jer neki ljudi koji mi se čini da imaju kompetencije za neke druge stvari su stavljeni na neka mjesta za koje mi se čini da možda nemaju takve kompetencije kakve to mjesto podrazumijeva. Ali da, nisu još došli posebno do izražaja. Pretpostavljam da je i to pitanje nekog preslagivanja unutar ureda. To je ovo što je kolega rekao prije, da jednostavno se osjeća i u ovom izostanku konzistentnosti u komunikaciji, da oni još kao tim možda ne funkcioniraju najbolje. Ali svakom timu treba neko vrijeme da profunkcionira, tako da ja bi tu rekla da bi trebalo pričekati ipak sa nekakvom ocjenom. Ja mislim da treba svakako pozdraviti da predsjednica želi što više mladih ljudi uključiti u politiku, u savjetnički tim, ali bih isto tako rekao da mladost sama po sebi ništa ne garantira i nije nikakva kvaliteta sama po sebi ako je samo mladost. Meni se čini da je u ovom slučaju čak i problem u tome što su na neke jako bitne funkcije došli ljudi bez iskustva, bez potrebnog znanja i na kraju krajeva bez potrebnih godina u tom nekom poslu da bi mogli obavljati taj posao. Dakle, mladost da, ali ne uvijek i ne pod svaku cijenu. Nismo se dotaknuli mimohoda. To je isto jedna od sad aktualnih tema koja je završila, nazovimo to kompromisom, ipak kakvim takvim, ali puno se vremena na to gubilo, dakle bilo je tu puno tenzije i nesuglasice između predsjednika vlade i predsjednice države. Gospođo Fischer, je li to sve trebalo zapravo u ovoj situaciji zemlji? Da se toliko oko tog mimohoda, kada će biti, hoće li biti, kako će se proslaviti Oluja, zapravo gubi toliko vremena. I da se onda to sve iskoristi za politička nadmetanja. Pa ne, to je upravo ono što govorimo od samog početka i sa tim nekim potezima, sa bistama i sa odlascima na te javne okupljanja i tako dalje. Čini mi se da zaista jako puno vremena trošimo na potpuno nebitne stvari. I onda se to pretvara u nekakav sukob ideologija i i dijeli u stvari društvo. Mislim, ako su žrtve, onda su žrtve. Ako je Josip Broz nekakva povijesna ličnost, onda pripada u povijest. Mi se kao da se premalo bavimo sadašnjim trenutkom i tim pogledom u budućnost i stalno smo negdje u prošlosti. Stalno jedna stvar je donositi odluke temeljem nekakvih iskustava iz prošlosti, a druga stvar je baviti se kontinuirano i vrlo žestoko u javnosti sa takvim stvarima. Meni se zaista ne čini da je to nešto što je što ide na ruku na kraju krajeva i jednoj i drugoj strani, ako već nažalost moramo govoriti o tome da je premijer zajedno sa vladom na jednoj strani, a predsjednica na drugoj. Jer upravo do te situacije smo došli. Potpuno se slažem, samo da se vratim na sekundu na ovu ocjenu kolege što se tiče čestitanja predsjednici, dakle premijerovog ponašanja. Potpuno se slažem da je ono bilo u najmanju ruku, mislim, neprimjereno tom trenutku i slažem se da je teško komunicirati sa premijerom koji je u mnogim situacijama pokazao da nije baš tolerantan za drugo mišljenje, ali opet nastupom predsjednice prema njemu mislim da se to samo još dodatno raspiruje. A ako je to namjera, onda ona točno radi ono što bi htjela i u tom smislu je jako uspješna. Ali ponavljam, to nije u skladu sa onim što je bilo kao predizborno obećanje i to nije po meni u skladu s onim što nam u ovom trenutku treba. S tim da se meni čini, dakle, da to zaoštravanje odnosa između predsjednice i premijera, taj neki svađalački ton, puno više odgovara premijeru nego predsjednici, jer građani predsjednicu ipak doživljavaju kao više manje nekakvu nadstranačku osobu koja bi trebala biti iznad tih dnevno-političkih sukoba. Pa predsjednica od prvih dana zapravo je izložena velikoj kritici SDP-a.
Pa, slažem se i prije nego što je preuzela zapravo dužnost i vrlo često je to nekakva kritika koja je bila programirana možda u nekim njihovim stožerima, dakle nije nekad i bez pravog povoda, nego ide se, ne znam, nedavno je gospodin Stazić vrlo posprdno, ako tako mogu reći, govorio o tom odlasku predsjednice u Afganistan, o tome kako je tamo jela čobanac, što meni se čini da je sasvim u redu da kad predsjednica ide negdje sa vojnicima da se onda prilagodi situaciji kako je bila na terenu. Vojničkoj prehrani. Da, ja bih se samo opet sekundu vratila na ovo da li to pogoduje SDP-u. Ja se ne bih složila, mislim da se izbori uvijek vrte oko onih neodlučnih. Dakle, pokazivati neke svoje stavove, neke svoje mišiće za ljude koji su već na vašoj ideološkoj liniji ne vidim baš prepotrebnim, a oni koji su neodlučni, ja mislim da im smeta, da im zaista smeta takva niska razina političke komunikacije, ta stalna svađa oko nečega. Evo, meni osobno to jako smeta. Ja bih voljela vidjeti nekakve programe, nekakve ideje, nekakav pogled gdje ćemo mi biti za 10 godina da onda mogu odlučiti za koga ću glasati, a ne na temelju toga da je neko glasnije vikao u nekoj svađi. To je potpuno ljevica je jako razočarana sa ovom vladom i traži nekakvu dodatnu političku opciju i Milanović i SDP mogu zadržati to biračko tijelo jedino konfrontacijom i eventualno ako stvore takvu atmosferu u javnosti da prevlada strah od dolaska crnih, strašnih HDZ-ovaca. Dobro, evo, gospođo Fischer, vi ste stručnjak za komunikaciju, odnose s javnošću. Kako zapravo procjenjujete da je prvi 100 dana predsjedničkog mandata u javnosti? Kakvu to ocjenu zapravo je predsjednica dobila? Pa sudeći po ljestvicama popularnosti vrlo dobro. Dakle, neki dan sam pročitala jedan članak koji je rekao da u stvari nije tako dobro kao što je bilo u vrijeme Josipovića, koji je bio apsolutno najpopularniji političar. Mislim da u nekih 10% je ta razlika u korist bivšeg predsjednika, ali ja bih rekla da sve u svemu vrlo dobro. Dakle, u cijeloj toj atmosferi koja u biti nije dobra i u tim nekim lošim vijestima koje stalno dobivamo, ja bih rekla da predsjednica ima taj jedan veliki plus u imidžu javnosti. Što očekujete evo dalje, pa će kolega Čurić odgovoriti na to. Što očekujete dalje zapravo? Koji su ključni izazovi sada? Pa mislim da je parlamentarna kampanja koja de facto je već u tijeku najveći izazov za predsjednicu. Ona ako želi održati tu nekakvu neovisnu poziciju, morat će se takako potruditi da to ne izgleda kao da navija za jednu stranu. To je kolega isto malo prije rekao, da to nije jednostavno. Tako da neće biti velikih promjena, ja bih rekla, u sljedećih 6 mjeseci. Vjerojatno će ipak i taj njezin tim i ta komunikacija malo, ona predsjednica je pokazala da vrlo brzo uči i mislim da ove neke momente koje smo spominjali, koji nisu bili dobro promišljeni, će ići sve bolje i bolje, znači da će se to na neki način smiriti, ali mislim da nekakvo bitniju promjenu možemo očekivati tek nakon parlamentarnih izbora. Kolega Čurić, šta vi očekujete? Ja također smatram da je najveći izazov za predsjednicu ovih 6 mjeseci, dakle da stvori jednu svoju vlastitu jasnu politiku i da se distancira od dnevne politike koliko je god moguće. Dakle, nju će i dalje vezati za HDZ, za to konzervativno biračko tijelo, koje je na kraju krajeva i dovelo na vlast, ali ona se mora paziti da ne ide u dnevna politička razračunavanja. Ove ankete koje smo malo prije spominjali, ipak treba uzeti s rezervom. Znamo da je predsjednik Josipović dobivao veliku prednost u anketama, na kraju izgubio izbore. Predsjednica je popularna, ali treba biti otvoreni i reći da je pozicija predsjednika vrlo lagodna. Dakle, imate, vidljivi ste, mediji vas prate, možete sve komentirati, a ipak niste odgovorni za opće stanje u državi, jer je to prije svega u domeni vlade. Dobro, ali ona je rekla u kampanji, bez obzira na sve to, ipak ostaje njezino pravo da govori, da upozorava što prethodni bivši predsjednik nije činio i toga je koštalo zapravo biračke potpore. To je pravo svakog građanina, a kako ne bi onda bilo predsjednice, dapače. Dobro. Evo, time ćemo i završiti emisiju. Hvala vam puno na sudjelovanju. Poštovani slušatelji, pozdrav i do slušanja. U mreži prvog. Tema pod povećalom.